Slavonski Brod na jedan dan postao je multimedijalni europski centar performansa. Za to je zaslužna udruga Kultura, mediji i edukacija Artea, koja je u Slavonskom Brodu organizirala još jedan događaj za sve generacije. Zove se Slika svijeta i performativnost lokalne svijesti. Projekt se sastoji od dva dijela, umjetnički dio i znanstveni dio programa. U onom umjetničkom dijelu gledali smo pet autora iz Hrvatske, Francuske i Slovenije. Saksofonist, inače student glazbenog konzervatorija u Lyonu i student glazbene akademije u Zagrebu iz Slovenije, Aljaž Razdevšek. Zasvirao je i student glazbe iz Francuske. Regis Katje, on je izvodio lagani jazz, a gospodin Aljaž Razdevšek je izvodio klasičnu glazbu. A na središnjem dijelu korza ples izvele su ga studentice Akademije dramske umjetnosti iz Zagreba. Jedan od ciljeva ovog događaja, kulturu donijeti na ulice grada, izvući je iz institucija i zaintrigirati Brođane. Zadovoljni smo sa odazivom i sa reakcijama publike. A to je u biti cilj ne samo projekta, nego i udruge općenito. Dakle, ljudi ovoga, i iznenaditi ljude sa kulturom, sa tim performativnim umjetnostima. Jedan od cilja udruge jest doprinijeti decentralizacije kulture. Jel da ljudi ne moraju aktivno tražiti kulturu da bi dobili, nego da to mogu onako pasivno doživjeti ili iznenadno. Drugi znanstveni dio projekta odnosi se na online recenzije o performansima, a autori su između ostaloga i Brođani Krunoslav Martinac sa stalnom adresom u Melbourneu te Jugoslav Gojković. Program prati Ministarstvo kulture, a suradnici su Slavonsko-brodski dislocirani učiteljski studij te osnovna škola Ivan Goran Kovačić. Kao i prošlogodišnji, i ovaj program indirektno pomiče granice, predstavlja borbu protiv ksenofobije i promiče različite oblike kulture.